povjerenjem dvojici novih ministara, izvješćem o sastancima Europskog vijeća na godišnjoj razini, gdje su ove ključne teme naravno bile potpora Ukrajini i energetska sigurnost, mjere koje smo poduzimali. Povrh toga Svjetski gospodarski forum u Davosu, izvijestio sam kolege o nizu aktivnosti tamo i općoj klimi i procjenama za gospodarsku situaciju u svijetu i Europi koja će stvarno reflektirati i na Hrvatsku. A razgovarali smo i o sjednici vlade, ključnim odlukama koje su bile prošlog tjedna, plus naravno obilježavanje 30. obljetnice operacije Maslenica u Zadru. Zahvaljujem još jednom potpredsjedniku Medvedu i našim zadarskim kolegama na aktivnostima koje su bile organizirane na primjeren način ovoj važnoj operaciji koja je bila prekretnička u smislu da se iz obrane prešlo oslobađanje koje je ponovno omogućila bolju komunikaciju sjevera i juga Hrvatske prije 30 godina. Također, razgovarali smo i daljnim koracima glede obnove. Ono što je bitno, sutra su na Banovini i potpredsjednik Bačić, predsjednik Medved, ministar Erlić, da se upoznaju sa situacijom i da nakon toga kroz određenih 10 dana krenemo i u odgovarajuće zakonske i institucionalne izmjene kako bi se ubrzala ta dinamika. Što se tiče ostalih stvari, danas vidjeli ste aktivnosti sa potpredsjednikom komisije Dombrovskisom, sutra je konferencija posvećena euru. U posjetu je bio i izaslanik za ovu regiju Zapadnog Balkana, State Departmenta Escobar, razgovarali o pitanjima sigurnosti u našoj regiji, susjednoj i svem onome što Hrvatska može učiniti da poboljša odnose. Evo, to je ono što je najvažnije ovaj tjedan. Imamo nekoliko bitnih rasprava, zakon o pomorskom dobru, Čubutković u Saboru u srijedu i obilježavanje holokausta u petak. Vidjeli ste da je Hrvatska preuzela predsjedanje Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust, odnosno priprema se za to dožujka nadalje. Prema tome, puno i nacionalnih i europskih i međunarodnih